samom najavom sastanka, HNB nije voljan mijenjati odluku kupoprodaje plasmana na način da stavi moratorij na prodaju potrošačkih dugova, dakle dugova građana iz banaka prema agencijama za naplatu potraživanja. Ponovit ću naš zahtjev gdje smo tražili, dakle HNB-a da stavi moratorij na takvu prodaju do trenutka donošenja zakona o agencijama za naplatu potraživanja, odnosno zakona koji će regulirati njegovo postupanje, jer naime one za sada njegova djelatnost, njegova aktivnost je potpuno neregulirana. Dakle, HNB nije voljan u tom smislu mijenjati odluku i generalno smatra da nema dovoljno ni zakonskih ni drugih poluga za zaštitu potrošača u takvim slučaju. Ono što mogu reći da i HNB priznaje da je veliki problem da agencije nisu regulirane, da je moguće da potrošači dolaze u stvarno nepovoljni položaj kada im dugovi prelaze u agencije za naplatu potraživanja. Međutim, evo ja ću vam sad reći svoju ocjenu. Mislim da HNB u nedovoljnoj mjeri svoju obavezu zaštiti potrošača shvaća jednako ozbiljno kao što shvaća druge dvije, to je pitanje stabilnosti cijena i stabilnosti financijskog tržišta. I moj dojam je da od te tri funkcije koje HNB ima u društvu, da im je negdje zaštita potrošača recimo najslabija karika u njihovom djelovanju i da ju negdje to tako vide kao na posljednjem mjestu, a da je primjerice zaštita financijskog tržišta prema onome što oni govore ima puno veći prioritet. Smatram da... Kolegica Benčić je ukratko iznijela sadržaj sastanka, ja ću biti malo oštri. HNB je propustio priliku da nešto napravi u korist hrvatskih građana i u korist potrošača. Oni koji će sada imati priliku su saborski zastupnici. Znamo da i Vladu boli briga za ljude koje utjerivači dugova proganjaju i maltretiraju iz dana u dan, na potezu će biti Sabor. Kroz 30 dana steći će se uvjeti da u Hrvatskom saboru otvorimo raspravu o ovome. Pozvat ćemo sve zastupnike u Hrvatskom saboru da nam se pridruže, skupit ćemo 30 potpisa, raspravit ćemo, a onda i glasovati o ovome. I onda će se vidjeti tko je od političara tu zbog građana, zbog njihovih interesa, a tko je tu zbog banaka i onih koje je Filipović prošli tjedan nazvao predatori. Pozivaju na borbu protiv predatora, a u stvari protiv onih koji su stvarni predatori nemaju ništa. Dapače, drže im ljestve i pomažu im da deru kožu sa građana ove zemlje. Kroz mjesec dana imat ćemo priliku još jednom u Hrvatskom saboru vidjeti tko je tko, i tko se brine o interesima građana, a tko je o interesima onih kojim gule kožu. Hvala.